Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Kroatika. Što donosi ovo tjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama. U državnom proračunu Mađarske za 2020. godinu naznačena je potpora za stipendije studentima, pripadnicima narodnosnih zajednica koji studiraju na mađarskim visokoškolskim ustanovama, strukama, narodnosti odgojitelj, narodnosni učitelj, profesor integriranog studija u kojem je jedan predmet narodnosni jezik. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Postoji nada, naslov je tjednog komentara iz pera Bernadete Blažetin. Održano je stručno usavršavanje odgojitelja, učitelja i nastavnika pripadnika Hrvatske nacionalne manjine. Predsjednik Mađarske za 13. listopada raspisao izbore za načelnike i zastupnike mjesnih samouprava te narodnosne izbore. Glavni je cilj programa Šandor Čuri podržati organizacije i zajednice koje se bave očuvanjem i njegovanjem narodnih plesova, narodne glazbe i narodnih običaja. U Mađarskoj domaće te narodnosne zajednice, a izvan državne granice podupirati Mađare izvan Mađarske. O natječajima koje je Hrvatska zajednica dobila iz tog programa više na stranicama Hrvatskoga glasnika. U suorganizaciji Hrvatske samouprave Bačko-Kiškunske županije i Hrvatske samouprave sela Santova i Santovačkog sportsko-ribičkog društva u Santovu je priređeno 14. županijsko natjecanje hrvatskih ribiča za Bački kup 2019. U organizaciji Hrvatske samouprave grada Šikloša organizirana je peta Hrvatska večer uz koncert popularnog hrvatskog glazbenika Borisa Novkovića. Ovoga tjedna donosimo prilog na 4 stranice o 4. turnusu jezičnih kampova. Održan je Hrvatski dan u Poganu i obilježena 20. obljetnica pjevačkog zbora Snaše. Poticaj za ponovno djelovanje Hrvatske samouprave u 3. okrugu, više na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj. Završna priredba 16. tamburaškog i plesnog tabora u Koljnofu, Dan sela i Hrvatski dan u Daranju, 4. ljetni dječji kamp Hrvatskog zavoda Stipan Blažetin, 17. Hrvatski kulturni festival u Bika, izbor najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji izvan Republike Hrvatske. Tek su dio ovotjednih naslova. Poštovani slušatelji, slijedite platformu medijskog centra Kroatika. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Kroatika. Ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Kroatika. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskoga glasnika.